Prva faza uvođenja novih funkcionalnosti prijave djeteta putem e-novorođenče usluge već je stupila na snagu i to putem prijave djeteta u matičnim uredima diljem zemlje. Ministarstvo uprave će do kraja ovog mjeseca putem sustava e-građani omogućiti roditeljima prijavu rođenja djeteta putem interneta, te će na taj način roditelji iz vlastitog doma biti u mogućnosti obaviti prijavu rođenja identično kao i u matičnom uredu. Prijavom rođenja djeteta putem novog sustava roditeljima će se putem osobnog korisničkog pretinca dostaviti sva potrebna dokumentacija kao što su elektronički zapisi iz matice rođenih te zapisi iz evidencije državljanstva za dijete. AC Marina Dubrovnik dobila je svoje novo vodstvo, a riječ je o bivšem službeniku policijske uprave Dubrovačko-neretvanske Leu Ajdukoviću. Na čelnom mjestu Marine dugo godina bio je Mato Franković, koji je odstupio zbog saborskog, ali kasnije gradonačelničkog mandata. Vršitelj dužnosti posljednjih nekoliko mjeseci bio je Niko Šalja. Istaknimo kako je Ajduković na poziciju direktora stupio ovog ponedjeljka. Prema podacima Europsko-mediteranskog seizmološkog centra, u noći s četvrtka na petak oko 3.20 je zabilježeno podrhtavanje tla u susjednoj Bosni i Hercegovini, odnosno s epicentrom 44 km od Dubrovnika. Potres magnitude 3.7 osjetio se i na našem području te je probudio i mnoge Dubrovčane. Iako se broj posjeta kruzera i drugih brodica na našoj obali znatno smanjuje, Dubrovačko-neretvanska županija i dalje broji najveću posjećenost. Broj putnika u odnosu na razdoblje iz 2016. se smanjio na 14%. Broj dana boravka brodova također je manji i to skoro za 18%. No, od 667 putovanja, najviše njih, i to čak 64%, zabilježeno je upravo u našoj županiji. U programu Dubrovačke televizije s početkom u 18 sati svake subote donosimo tjednik, pregled najvažnijih događanja koja su se dogodila u tjednu za nama. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.